Hvaljen Isus i Marija, lijepo vas pozdravljamo iz biskupijskog marijanskog svetišta ovdje u Novoj Rači. Slavimo polnoćku, svetu misu u kojoj se radujemo rođenju našega Spasitelja Isusa Krista, kojega ovo betlehemsko svjetlo koje imamo ovdje u našem svetištu simbolizira kao onoga koji donosi svjetlo u naše živote. Zahvalni Bogu koji je iskazao ljubav prema nama slabima i grešnima, upravo u utjelovljenju Isusa Krista, našega Spasitelja, okupili smo se i večeras ovdje u našoj župnoj crkvi kako bismo Euharistijom na najljepši mogući način i najljepšom molitvom crkve zahvalili Bogu što je pronašao put do našega srca. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Iz mrklih krajeva naših životnih tama zajedno s Gospodinom želimo ući u svjetlost njegovu. Želeći proslaviti rođendan našega Spasitelja, okupili smo se i ovdje u našem biskupijskom marijanskom svetištu da bismo upravo svetom misom, Euharistijom, Bogu iskazali hvalu, čast i slavu. Jaslice koje su ovdje u našoj crkvi ove godine po prvi puta su izložene ovako u malo većem obliku, da bi nam zapravo dočarale samu noć rođenja našega Spasitelja. Put do jaslica otvoren je za sve nas, što se vidi iz ove središnje staze. Gospodin naš Spasitelj Isus Krist nas poziva da dođemo i da mu se poklonimo i da mu kao najljepši dar darujemo svoje srce, svoj život, naše obitelji, na osobi način mlade, da ih njegovo svjetlo, betlehemsko svjetlo, ali i Kristovo svjetlo obasja, te kao djeca svjetla živimo u ovom svijetu, kao svjedoci onoga koji je došao nas otkupiti, a to je mali Bog, Božić, novorođeni naš kralj. Svima vama koji nas pratite, koji za nas molite i koji skupa s nama molite, a na osobit način starijima, bolesnima i nemoćnima, djeci i mladima, želimo iz našega svetišta čestitati miran i blagoslovljen Božić. Neka nas novorođeni kralj obraduje svojim rođenjem i pozove na pravu životnu radost. Sretan vam Božić!
ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Hristom. Nismo na zemlji upoznali o tajstvo svjetla. Daj nam u nebu uživati njegovu radost. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijek vjekova. Poslušajmo, braće i sestre, Božju knjigu. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je od tih vodio svjetlost vidjeve, onima što mrtvi kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Ti si radost množio, uvećao veselje, i oni se pred Tobom raduju, kao što se žetvi raduju žeteoci, kao što pliču koji dijele plijen. Jer teški jara njegov, batinu pleća njegovih, šibu njegova goniča, slomio si kao dan midjanski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovih vlast je i nazvan je imenom, savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, knez mira, da poraste vlast i mir bez kraja, na prijestolju Davidovu i u kraljestvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti, od sada pa do veka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama, to će učiniti. Riječ Gospodnja.
samostalno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i očitovanje slave velikoga Boga i Spasitelja Isusa Krista. On sebe dade za nas, da nas otkupi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani koji repre oko dobrog djela. Riječ Gospodnja. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i vojske Davidove, usiće iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeji, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ovdje, navršilo je se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, poviga i položi u jasle, jer za njih ne bijaše mjesta u spratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim nebom čuvahu noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja opasja, silno se prestrašiše. No anđeo im reče, ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. I evo vam znak, naći ćete novorođenče povijenog je leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Po riječima Svetoga Evanđelja isprisali se u nama naši grijesi i naše pogreške.
Hvala Isus i Marija i sretan vam Božić. Da bi čovjek mogao ovu svetu noć doživjeti na onaj način kako je to crkva zamislila, potrebno je malo udubiti se u vrijeme koje prethodi Božiću, a to je vrijeme došašća. Ako smo primijetili, barem koji ste redoviti, onda znamo da liturgija, odnosno euharistijsko slavlje u došašću izostavlja jednu pjesmu koju redovito pjevamo u svim drugim nedjeljama, a to je pjesma Slava Bogu na visini. Liturgijski se zapravo želi dati do znanja da je radost i slavlje koje nosi Božić sa sobom to veće, ako je naravno prethodno nema. I zato je liturgija u došašću izostavila slavu, da bi ta ista slava, braća i sestre, danas mogla malo jače odjeknuti. Kad smo malo od jačega odjeka, čini mi se da pomalo prelazimo u neke nove generacije mladih, koji nažalost više ni božićne pjesme ne znaju pjevati, jer se sjećam svoga djetinjstva baš ovdje u ovoj crkvi, gdje je doista crkva orila, ako nikada da bar na Božić. I bojim se da se pomalo pretvaramo u pasivne promatrače takvih slavlja, umjesto da doista srcem pjevamo i sudjelujemo u ovom svetom slavu. No vratimo se na temu. Slava koju danas pjevamo, a koja je u došašću izuzeta, samo je s ciljem jednim određenim izuzeta, a to je da u današnjoj noći ta ista slava, koja je nama ljudima očitovana u rođenju Isusa Krista, doista odjekne našim srcima. I ima nešto u današnjim čitanjima što je simbolično, a zapravo nam jako puno govori o našem vjerničkom životu, a to je s jedne strane tama ili mrak. Sjetimo se da je u vrijeme došašća svaka sveta misa slavljena upravo po mraku, to su naše zornice, i onda i oni koji su i dolazili na zornice ili ovdje ili u nekoj drugoj župi imali su priliku osjetiti što to znači hodati po mraku, doći k svijetlu, a to je Isus Krist. I danas na osobit način, baš zato i slavimo polnoću, još više želimo istaknuti taj prijelazak iz tame u svjetlost. I nisu bez razloga, braće i sestre i naše crkve, na osobit način sada u božićnom vremenu dodatno obasjene nekim svjetlom. I ne ukrašavaju se naši domovi bez razloga. Sve je to zapravo izvanjski oblik označavanja onoga svjetla koje predstavlja Isus Krist, a koje je došlo obasjati naše domove, naša srca, naše obitelji, naš život. I ja vas lijepo potičem i molim da i na kraju svete mise, ako niste do sada bili, iskoristite priliku u sredini naše crkve ući u kapelicu i pogledati naše jaslice, u kojima je u središtu Isus Krist. Ali lijevo od jaslica vidjet ćete jedan lampion koji je zapravo betlehemsko svjetlo, koje i naša župa s ponosom danas ima ovdje u svojoj sredini. To betlehemsko svjetlo označava onoga koji jest svjetlo, a to je Isus Krist, koji se rodio za nas i koji je došao, braće i sestre, obasjati upravo tminu našega života. Dok razmišljamo malo o tom prijelazu iz tame u svjetlost, danas nas na osobit način Božja riječ potiče da razmišljamo koja su to naša područja života, koja su to naša životna stanja ili situacija u kojima još uvijek, nažalost,
hodimo po mraku. Danas, kada slavimo rođenje Isusa Krista kao vjernici, pozvani smo razmišljati gdje to Isus još nije u mome životu. Nije bez veze kada jednim drugima čestitamo Božić, pa onda nekako je već fraza postala da kažemo jednim drugima da želimo da se Isus rodi u našem srcu. Ako je tama i grijeh u tvome srcu, da, onda je možda vrijeme da se Isus doista rodi u tvome srcu. Možda si ti danas ovdje došao u ovu župnu crkvu sa svojom nekom tamom, sa svojim nekim problemom, sa svojom nekom molbom, sa bolešću, možda vlastitom ili svojih ukućana, prijatelja. Možda ti je u proteklom periodu od Božića do Božića neko drag preminuo, otišao s ovog svijeta i ostala je neka određena praznina i tama. Danas, braće i sestre, u ovoj svetoj noći, ako želimo istinski doživjeti Božić i ako želimo doista proslaviti Isusovo rođenje, onda bismo baš u te tamne zakutke našega života trebali pustiti Isusa da se nastani i da bude Bog s nama. Jer kao takav nam je i navješten u Starom Zavjetu. Djevica će začeti i roditi sina i nadjenut će mu se ime Emanuel, što znači s nama Bog. I dok razmišljamo o tom kontrastu svjetla i tame, razmišljajmo, braća i sestre, upravo o mračnim područjima svojega života. O onim trenucima kada se nalazimo u grijehu. Razmišljamo o onim trenucima kada smo kao vjernici možda ponekada i sumnjičavi, kada nam je slaba vjera. Razmišljajmo pomalo o onim trenucima kada živimo u jednom određenom strahu i neizvjesnošću pred onime što nam život nosi. Danas na osobit način odlučimo pustiti da se Isus nastani u onim područjima gdje živiš u strahu i ne znaš što nosi sutra. Nije bez veze liturgija, braća i sestre, prepoznala baš noć kao simboliku da se baš u toj noći rodi Isus Krist koji jest svjetlo svijeta. Ako se malo prisjetimo nekih određenih životnih svojih situacija na osobit način kada proživljavamo neku svoju životnu muku, kada nam je najteže? Noć. Dan još nekako prođe, ali ako nas mori neka životna tegoba i poteškoća, što nikako da prođe? Noć. I baš u toj noći čovjek razmišlja o svemu, pa čak i o smislu vlastitoga života. U toj noći, kada ti kao vjernik nisi siguran hoćeš li dočekati jutro, Isus želi doći i biti s tobom. Takvih situacija i takvih noći ima svako od nas. Možda u vlastitoj obitelji, možda već pomalo zaboravljaš i ne znaš hodati po svijetu, nego si naučio u mraku svoj slabosti i grijeha živjeti u vlastitoj obitelji, u vlastitom braku, na vlastitom poslu, u školi, na fakultetu, u društvu, jer čovjek kad je, braća i sestre, i previše u mraku, nekako mu se i oči naviknu, pa više svjetlo ni ne traži. A večeras, na jedan osobit način, evo tu simboliku pokušajmo doživjeti i Gospodinu predati sve svoje mračne trenutke. Sve one trenutke u kojima se osjećaš da si sam, da si napušten, da te ljudi ne razumiju, da su te odbacili, iznevjerili ili prevarili. U tim situacijama, baš u tim životnim poteškoćama, Isus želi biti s tobom Bog. I zato, braće i sestre, ovo rođenje Isusa Krista na osobit način pokušajmo večeras doživjeti kao trenutak u kojem Bog obasjava tvoj život. U kojem Bog donosi svjetlo. U onim trenucima i u onim životnim situacijama kada doista
ne vidimo svjetlo dana. On nas želi pripremiti da budemo njegov narod, izabrani narod. Mi se, braće i sestre, ponosimo svojom vjerom na osobit način na ovim našim hrvatskim područjima, rado se busamo u prsa kao Hrvati katolici, pa neka to doista bude i konkretno u našem životu. Molimo Gospodina da obasja tamu našega života. Molimo Gospodina da dodirne baš one mračne trenutke i bolne trenutke našega života, gdje još nisi dozvolio da Isus bude prisutan. Večeras, kada legnemo u svojim posteljama i kada u toj dubokoj noći, braća i sestre, razmišljamo o onome što život nosi sutra, pokušajmo Gospodinu doista predati svoje živote svojih bližnjih, svoje obitelji i molimo Gospodina da ne dozvoli da se mrak, a osobito grijeh, nastane u našem životu i da ostane trajno prisutan. Neka svjetlo novorođenoga kraja obasja svaku tamu našega života i neka nas njegovo rođenje izvede na svjetlost. Amen. Vjerujem u jednog Boga, Otca Svemoćega, Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovjetna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelonio se od Marije Djevice i postao čovjek, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučenik pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovo kraljevstvo neće biti kraja. I Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Obasjani Božjom svjetlošću, u ovoj svetoj noći Kristova rođenja, uputimo Gospodinu svoje molitve za crkvu i svijet. Recimo mu zajedno, obasjaj nas, Gospodine, Kristovim svjetlom. Za crkvu koju si poslao navještati tvoju ljubav prema svakome čovjeku, obdari ju snagom Duha Svetoga, da uvijek donosi mir i blagoslov. Molimo te. Za sve koji slave rođenje tvoga Sina, ne dopusti da se prestanu zalagati za izgradnju svijeta u kojem ljudi žive kao braći i sestre. Molimo te. Za upravitelje naroda koji veličinu i moć iskazuje, odrukujući se u naoružavanju, pomozi im u traženju mirnih rješavanja sukoba, molimo te. Za one koji u ovoj noći oskudijevaju u osnovnim ljudskim potrebama, pošalji im dobre ljude koji će im dijeleći radost buditi novu snagu za život. Molimo te. Za našu zajednicu okupljenu na euharistijskom slavlju prosvjetli i da spozna veličinu i snagu tvoje ljubavi prema svakome čovjeku, molimo te. Za nas
i sestre koji su prešli na drugu stranu ovoga života, primi ih u radosno zajedništvo svojih svetih, molimo te. Nebesni Oče, slaveći rođenje Isusa Krista koji je došao s nama ljudima dijeliti ljudsku sudbinu, molimo te da nam udjeliš svoga i njegova duha, da bismo se mogli životom zauzeti za ono dobro radi kojega je On htio biti jedan od nas. To te molimo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molimo, braće i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primio, Gospodin, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetice. Neka ti omili, Gospodine, prinos ove svetkovine, po ovoj svetoj razmjeni darova. Obnovi nas na sliku Isusa Krista, u kome je naša ljudska narav sjedinjena s tvojim božanstvom, po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, jer je po tajni utjelovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo tvoje slave, dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Nas u nebe
Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, prosom Duha svoga, osveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, i crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Lavom i biskupom našim Vjekoslavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodin.
bio vazda sa svima vama. Pružite mir Kristov jedni drugima. Jaganjca Božjeg. Evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenje svog Otkupitelja. Molimo Te da živimo po uzoru Kristovu, te mu se zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi. Po Kristu Gospodinu našem. Na kraju ove svete mise, braće i sestre, svima vama, a osobito vašim ukućanima, posebno onima koji su stariji, bolesni i nemoćni, želim od srca čestitati i blagoslovljenim želim Božić. Zahvaljujem svima vama koji ste na bilo koji način ovih dana doprinijeli da i ova naša crkva bude ovako lijepo uređena. Ove godine zahvaljujem gospodinu Ivi Jambrekoviću i obitelji koji su nam darovali ova dva prekrasna dvora. Zahvaljujem svima onima koji su pomogli u uređivanju naše crkve i u kićenju. Zahvaljujem svima vama koji ste svojim darom doprinijeli i nabavi naših novih velikih jaslica.
Sav prihod kojega ćete i danas ostaviti kod jaslica ide za troškove figura koje smo kupili. Jednako tako vas potičem da na izlazu iz crkve, ispod kora kod našega Marina, možete danas nabaviti i kalendare za novu 2026. godinu. Osobito se radujem i pozdravljam one koji možda već dugo nisu bili ovdje u našoj župnoj crkvi, a koji mogu osjetiti radost Božića, sada već nakon 3 godine kako nije bilo mise polnoćke u našoj crkvi, osobito nakon potresa i faze obnove, vjerujem da primjećujete pod nogama i topli pod. Pa vam od srca zahvaljujem svima vama koji svojim darom također pomažete u obnovi i u sanaciji naše crkve. Za potrebe naravno i grijanja i svega toga, ako netko od vas želi ostaviti svoj dobrovoljni prilog, također može to kod Marina u košarici ostaviti kako bi nam i dalje bilo toplo i ugodno. Kod jaslica je betlehemsko svjetlo. Ako netko od vas želi ponijeti betlehemsko svjetlo u svoju kuću, u vlastitu obitelj, neka nakon svete mise malo pričeka, rado ćemo udijeliti. Imamo i nekoliko lampaša, pa ako netko želi, neka slobodno ostane. Još jednom svima vama, vašim najmilijima, čestitam i želim blagoslovljen Božić. Sutra je sveta misa božićna ovdje u našoj župnoj crkvi u 11 sati. Zahvaljujem i našim medijima koji su popratili i snimkom zabilježili ovo slavlje svete mise polnoćke. Primimo sada Božji blagoslov. Gospodin s vama. Predobri Bog raspršio je tmine svijeta utjelovljenjem svoga Sina i rasvijetlio ovu svetu noć njegovim rođenjem. Nek otjera od vas tmine grijeha, a prožme vam srce dobrotom. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost Spasiteljeva rođenja. Neka i vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom. Neka vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje, te učini zajedničarima nebeske crkve. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas